Ovu je godinu Hrvatski sabor proglasio godinom Ruđera Boškovića. Naime, 1711. dakle prije 300 godina, rodio se u Dubrovniku, u hrvatskoj Ateni, znameniti filozof, matematičar, fizičar, astronom, geodet, diplomat i pjesnik, Isusovac Ruđer Bošković. Slijedeći primjer starijega brata, Bara, mali je Ruđe 1725. s nepunih 15 godina odlučio stupiti u Družbu Isusovu. Tom je prigodom kroničar Isusovačkog Dubrovačkog kolegija zapisao da u Rim odlazi mladić u kojega se polažu velike nade. I zaista, zahvaljujući svom izvanrednom geniju i ustrajnom radu, Bošković je ušao u plejadu najistaknutijih europskih znanstvenika prosvjetiteljskog 18. stoljeća, pronoseći tako slavu svojega grada i svoje republike. Svoj je rodni Dubrovnik posjetio doduše samo jednom, i to godine 1747. ali je s njime, napose sa svojom obitelji, s majkom Pavlom, bratom Božom i sestrom Anicom, ostao čvrsto povezan cijeloga života. Kao diplomat zastupao je i političke interese Dubrovnika. Nakon uobičajenog isusovačkog dvogodišnjeg novicijata, Bošković je studirao filozofiju, matematiku i fiziku, studirao je u sklopu studija filozofije u Rimskom kolegiju, najboljem tadašnjem isusovačkom europskom učilištu, gdje je uz ostalo upoznao misao Isaaca Newtona. Ona će i odrediti njegov kasniji znanstveni rad. U spomenutom je kolegiju, kasnije gotovo dva desetljeća, predavao matematiku, te objavljivao znanstvena djela iz matematike, astronomije, mehanike, optike, filozofije prirode, arheologije i meteorologije. Osim toga, u vječnom si je gradu, među ostalim, stekao ugled i time što je svojim preciznim proračunima dao učvrstiti kupolu Svetoga Petra. Od 1740. pa sve do 1758. traje njegovo najplodnije stvaralačko razdoblje. Tada, među ostalim, u Beču izlazi njegovo najznačajnije djelo pod naslovom Teorija prirodne filozofije svedena na jedinstven zakon sila koje postoje u prirodi. Na temelju radova objavljenih za vrijeme profesorske službe u Rimskom kolegiju, Boškovićeva se slava širi Europom. Postaje članom instituta i Akademije znanosti i umjetnosti u Bolonji 1746. Potom dopisnim članom Kraljevske akademije u Parizu 1748. Zatim počasnim članom Ruske akademije znanosti 1760. Te članom Londonskog kraljevskog društva 1761. Godine 1757. istaknuo se i pri rješavanju hidrotehničkog spora između Republike Luke i Vojvodine Toskane, odnosno Austrijskog dvora, pa je u tu svrhu putovao u Beč gdje ga je primila carica Marija Terezija. Njegovim je zalaganjem 1765. podignuta zvjezdarnica u Breri. Nakon ukinuća Isusovačkog reda godine 1773. Bošković je otišao u Pariz gdje je primio francusko državljanstvo da bi postao ravnateljem optike u ratnoj mornarici. Ruđer Bošković preminuo je 13. veljače 1787. godine u Milanu. Već si je za života načinio spomenik trajniji od mjedi, napisavši više kapitalnih dijela iz filozofije, matematike, astronomije, mehanike, optike, geodezije, građevinske statike, hidrotehnike, arheologije, meteorologije i književnosti. Hrvatski se Isusovci zajedno sa svojim prijateljima i suradnicima i ovim spotom žele zahvalno prisjetiti slavnoga člana njihova reda te ga još više približiti njegovom narodu. Kad nebo zove,
Yeah.